Prijateljica iz Australije Valentina Papagna primila je upozorenje za svijet. Poruku od gospodina Isusa Krista, 7.9.2023. Jutros, nakon što sam završila s molitvom Anđeo Gospodnji, gospodin Isus pojavio se. Bio je u haljini crvenoj, vedar nasmijan. Rekao je, Valentina, o što ću ti reći, želim da se proširi. Upozori ljude na potrebu pokajanja i promjene načina života, jer to je najvažnije. Proročanstvo koje je bilo prorečeno sada se ispunjava. Mnogi će se katastrofalni događaji dogoditi u svijetu. Mnogo potresa će se dogoditi u mnogim dijelovima svijeta. Što se tiče vremena, bit će dosta promjena. Bit će ekstremno vrijeme. Puno ljudi će ostati bez života zbog svega toga. Jedan potres neće završiti kada će se drugi potres pojaviti. Ljudi će paničariti u tom razaranju. U isto vrijeme vlade će vas kontrolirati. Crkve će biti potisnute, kontrolirane. Nećete biti slobodni kao sada. Neće se sve dogoditi u jednom danu. Počet će sad u ovom razdoblju i postupno će se širiti po svijetu. Biće posuda u cijelom svijetu. Pogodit će jedan dio zemlje, a zatim drugdje, drugi dio zemlje. Gdje god treba dogodit će se. Kroz te potrese i poplave, mnogi će narodi biti uništeni. Zašto bi se bojala? Ja ću ti dati moć da se ne bojiš. Daću svoju moć svim svojim vjernima koji mi stvarno vjeruju. Zato, djeco moja, želim da molite. Sada puno molite. Molitva će vam dati snagu i povjerenje u mene. Razgovarajte s ljudima. Govorite im da se pripreme i da se pokaju. Ne boj se. Sve se to mora dogoditi. Potrebno je da pročistim svijet od zla. Nakon pročišćenja bit će takva radost i sreća. Moje će crkve ustati. Neće više biti žena oko oltara. Vratit će se jednostavnosti i poniznosti. Svećenici će biti predani, vjerno će mi služiti. Shvatit će koliko mi poštovanja mora odati. Kad crkve budu progonjene, bit će i Rim. Pazite na to. Prema papi će se ponašati vrlo loše. Sve će započeti u Rimu, onda će se širiti drugdje. Naš gospodin nas upozorava. On želi da budemo spremni, da se pokajemo, idemo na ispovjed i budemo u stanju milosti. On želi da budemo spremni proći kroz sve što dolazi na svijet. Predragocjena krv Isusova spasi nas. 7.7.2023. Djelica piše, danas za vrijeme krunice ukazao se Isus i rekao, molitva oproštenja koju moliš meni se jako sviđa. Reci je 9 puta. Fati me anđeo koji se ukazao o djeci, naučio ih je sljedeću molitvu koju Isus rekao da treba moliti. A ta molitva ide ovako. Bože moj, vjerujem u te, štujem te, ljubim te, klanjam ti se, molim te za oprost za sve one koji te ne vjeruju, koji te ne ljube, koji ti se ne klanja i koji se ne ufaju u te. Naš gospodin traži od nas da u molitu zadovoljstva izgovorimo 9 puta. Djevica Marija je otkrila ovoj vidjelici. Kako sam tužna. Ljudi spavaju tam i grijesa. Kako je to tužno. Isus joj je jednom otkrio. Valentina, dijete moje, želim ti se povjeriti. Povrijeđen sam duboko. Moje presveto tijelo koje vam je dano da vas hrani, toliki broj ljudi prima nepokajanog i puno grijeha. Čak i sa smrtnim grijesom se pričešćuju. Nitko ne priznaje više. Ljudi misle da ću, ako me prime, da ću im očistiti dušu. O ne, djeco moja, griješite. Morate se spovijedati, priznati svoje grijehe, moliti za oprost. Vi koji me primate bez ispovjedi, škodite vlastitoj duši. Neće vam koristiti dok se ne spovjedite. Ne boj se doći k meni. Pomoći ću ti oprostiti, jer vas volim.
Krivim sve pastire jer više ne govore o ispovjedi jer ne žele uvrijediti ljude. Isus je bio tako tužan. Valentina, dijete moje, daću ti svoju bol koju primam od nezahvalnih stvorenja. Bole me. Tada Valentina osjetila bol u svom tijelu. Naš gospodin je stao i rekao je: tvoja bol me tješi za sve uvrede koje primam u svijetu Euharistiji. Moli, razgovara sa svećenicima. Reci im da podsjete ljude da se spovjedi i pokaže svoje grijehe. U drugoj poruci dobila je poruku: klanjajte se i poštujte moju predragocjenu krv. Klanjajte se moje predragocjenoj krvi koju sam prolio za vas. Da su samo zli ljudi znali što rade, kleknuli bi, poljubili tlo po kojem sam hodao. Plakali bi, molili za milosrđe. Mjesto toga su me ismijavali. A tako je dragocjena moja krv. Klanjajte se i častite moju predragocjenu krv. Valentina, budi sretna i hrabra i širi ljudima svetu riječ. Ne boj se đavla. Isus je tvoja utvrda i zaštita i nitko ti ne može nauditi.